Evo, danas smo se skupili povodom dodjele kolica od strane Turske ambasade, razvojne agencije TIKA i Istanbul centar, edukativno-kulturni centar Istanbul. Ljudi su, imamo ovdje musafire, znači goste iz ambasade Turske, Hanuma Yasemin, čini se. I Peyza, naša direktorica Istanbul centra, njen muž, imamo prevoditeljica u Turskoj ambasadi. Šta reći? Zahvaliti im se na ovom lijepom gestu. Ovoj djeci ne treba puno. Znači, ova djeca očekuju samo onu nježnost, samo ono osnovno, znači da budu jednaki među jednaki. Ništa više. Znači, ova djeca ne očekuju nikakve milostinje. Oni su ti koji su u društvu i populacija ovog društva, znači kao i sve druge populacije. Zato ovim putem se zaista trebamo zahvaliti našoj bratskoj Turskoj ambasadi Turske i svim onim, znači, koji su učestvovali u ovome. Da evo, danas dobijemo 40 kolica za osobe s poteškoćama. I evo, mi ćemo i ovim putem uručiti im zahvalnice, ali ne možemo im se zahvaliti ovim zahvalnicama. Znači, oni puno toga nama pomažu i nadamo se i u buduće da nas neće zaboraviti, da nas neće ostaviti na milost i nemilost, pa čak smijem reći i ovim vlastima danas, ovdje u Bosni i Hercegovini. Tako da očekujemo od Turske da nas zaista prihvati, pa Boga mi da nas pozove da nekad odemo u tu Tursku, da vidimo tu našu Tursku. Evo, znači, sad ćemo dodijeliti ove zahvalnice kao jedan mali znak zahvalnosti našim gostima ovdje u Safiru. Nisam ja kriv, ali prvo je bila Istanbul edukativno-kulturni centar Bujru. Selamim vas. İnşallah uvijek bit ćemo uz vas, inşallah uvijek bit ćemo zajedno. Koliko mognemo, pomognet ćemo vas. Tako, i puno volimo vas. Hvala. Turska razvojna agencija TIKA. Hvala. Ambasada Republike Turske. Sevgili çocuklar, sevgili aileler ve Dılan Derneği'nin yöneticileri, bugün derneğimizi burada ziyaret etmekten çok memnunum. Sizinle bir arada olmak çok güzel. Biz tabii büyükelçilik olarak teşekkür mektubunu hak edecek çok fazla bir şey yapmadık açıkçası. Sadece aracı olduk. Biliyorsunuz Türkiye ve Bosna Hersek kardeştir, dosttur. Biz her zaman her türlü desteği veririz. Bu tamamen
oradaki bir yardım kampanyasının sonucu aracılık etmiş olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Ve burada toplandığınız için de hepinize çok teşekkürler. Bundan sonra da desteğimiz devam edecek. Her zaman yanınızdayız. Teşekkür ederim. Draga djeca, dragi roditelji, jako mi je drago što se ovim povodom nalazim ovdje među vama. U ovom što se danas ovdje lijepo dešava, ambasada Republike Turske imala jedan samo mali udio, ali nam je drago što smo bili, makar posredno učestvovali u ovoj kampanji, dragi predstavnici udruženja DLAN. Bosna i Hercegovina i Turska su prijateljske i bratske zemlje i to je prirodno da se trudimo da budemo tu i da vas podržavamo. Ja želim samo još da naglasim da sam još jednom jako sretna što smo ovdje svi okupljeni i da ovo nije kraj naše podrške i da će nastavak uslijediti. Hvala. Zahvalnicu uručujemo i za gospodina Murtaza Jetiš Adijaman Milet Vekli. Uči turski. Vekli. Hvala. Imamo još jednu. Adijaman Ješilaj Semijeti. Ured sam naučio turski. Hvala vam. Jedan od simbola Zenci, znači ništa, simbolerinden biri. Ništa veliko, ali simpatično. Opis od ozdo ima ono. A sada da ste ne simbolju, ne simboledio. Hvala najljepša. Bujro. Udruženje je dobilo jednu vrijednu donaciju, šta to znači? Pa za nas u ovoj situaciji u kakvoj se nalazimo ovo puno znači. Mi smo svjesni situacije u Bosni i Hercegovini, ali smo svjesni i nerada pojedinih institucija. Ovo moram naglasiti. Žalosno je da ove populacije moraju tražiti od nekog drugog sredstva i za ova pomagala ili slična. A i žalosno je da mi uvijek očekujemo od nekog drugog. Nažalost, to nije baš popularno, međutim, evo, hvala Allahu da imamo i ovi braću iz Turske, znači, koji nam trude se na način onoliki koliki oni mogu da nam pomognu, da nam izađu u susret. Pa evo, ovim putem ja im se i zahvaljujem i pozivam ih da nastavimo i u buduće što čvršću i što jaču saradnju i na bazi ovih populacija, na osnovu ovih populacija, ali u svim drugim segmentima života. Evo ja ih i pozivam i ujedno im se i zahvaljujem na ovoj donaciji. A danas je donirano? Danas je donirano 40 kolica za osobe s poteškoćama od strane turske vlade. Tu je bila uključena TIKA i uključen edukativno-kulturni centar Istanbul. Hvala. Mi po Istanbul udruženje upoznali smo s DLAN udruženjem i vidjeli smo da kako oni se uspješno radi i kako brinu o djece. Onda vidjeli smo kako dijete ovdje sretne. Onda vidjeli smo da i mi zajedno budemo da olakšavamo njihova situacija. Onda mi imali smo ovdje jetimski dan, tada je došao iz Turske jedan zastupnik, Murtaza Jetiš Adijaman, on je Adijaman zastupnik, gospodin. Pričali smo, on kaže odmah onda pomognemo 40 kolisa, još nastavit ćemo inšallah, još dalje ići će, neki projekat, još nastavit ćemo. Ali ovo je malo nešto, puno treba da nešto radimo, znači oni su naša djeca.
Oni se naša djeca i oni se sve sazvuče, oni se i normalno život, sve lijepo nešto zlašuče. Moramo da sve zajedno radimo i pomognemo. Hvala puno.